Hvaljeni Isus i Marija, dobar dan poštovani gledatelji, dobrodošli u radosnu vijest. Dan je Gospodnji, treća uskrsna ili vazmena nedjelja, a danas nam Božja riječ u odlomku Ivanova evanđelja iznova donosi sliku susreta uskrslog Isusa sa svojim učenicima na obali Galilejskog jezera. Radosnu vijest dijelimo s našom gošćom. S nama je mlada profesorica glazbe Maja Fabris, svjedokinja vjere i koordinatorica Hoda za život za Slavonski Brod koji će se održati sljedećeg vikenda u našem gradu. Hvala nisi se Marija, Majo, dobro nam došla. Najveće hvala i hvala na pozivu. Evo, povod za razgovor, kako rekoh u uvodu, organizacija je Hoda za život u Slavonskom Brodu. Biće to već drugi puta, ako smo dobro informirani, u subotu 7. svibnja. No, mnogi još ne znaju zapravo što je to Hod za život, tko stoji iza organizacije i koji je cilj ove manifestacije. Evo, dobro ste rekli da se u našem gradu Hod ove godine održava po drugi puta. U subotu 7. svibnja. Dakle, Hod za život je zapravo jedno mirno okupljanje građana, dakle, miroljubivi hod, kojim se zapravo želi u našem gradu, ali zapravo i u cijeloj našoj domovini, ukazati na pitanje početka ljudskog života, odnosno zaštite ljudskog života od njegova samoga početka do prirodne smrti. Mm-hmm. Evo, to je ono za što, oko čega se mi ovdje okupljamo, dakle, da budemo podrška životu, podrška ljudskom životu od početka do prirodne smrti, podrška majkama, podrška obiteljima i da se jednostavno svijest o vrijednosti i značaju te dostojanstvo ljudskog života diže na sve višu razinu u našem društvu. Mm-hmm. Što se tiče vašeg pitanja oko toga tko to organizira i tko smo mi zapravo koji se okupljamo oko te inicijative, evo, ja mogu reći da je to zapravo jedna grupa ljudi, volontera, dakle, mi smo svi volonteri koji organiziramo hod i okupljamo se zaista iz ljubavi. Iz ljubavi prema životu, iz ljubavi prema nerođenom djetetu, iz ljubavi prema svakoj majci i u konačnici iz ljubavi prema svakome čovjeku. Mm-hmm. To je ono što nas pokreće i to nas je okupilo. Mm-hmm. Kad kažete volonteri, to nisu samo nužno, ok, većina vas je, su vjernici, dakle, i cijela manifestacija ima nekakav vjerski karakter, no na njega su dobro došli svi. Svi ljudi dobre volje, bez obzira na vjeru, religiju, vjersku ispovijest, bilo što. Bilo kako uvjerenja. Tako. Svi koji podržavaju zapravo život. Tako je. Dakle, naš hod zaista nije konfesionalno vezan. Mi jednostavno pozivamo sve ljude dobre volje koji poštuju znanstvene činjenice i zapravo su svjesni znanstvene činjenice o tome da ljudski život počinje začećem, da nam se priključe. Dakle, poziv je svima, bez obzira na vjeru, bez obzira na naciju. Dakle, mi smo otvoreni apsolutno svakome ko se želi pridružiti, zajedno s nama slaviti život i ukazivati i ponavljati, evo, u ovom današnjem vremenu i našem društvu, evo, znanost je rekla, život počinje začećem. Hajmo poštovati znanstvena dostignuća našega vremena i evo, toga se držimo. Znakovito hodanjem kroz ulice grada, ne statičnim nekakvim demonstrativnim pristupom, nego hodanjem. Na neki način to je i prilika, evo, malo za zdravi stil života. Učinit ćemo nešto dobro i za svoje fizičko stanje, ali i poslati poruku hoda, zapravo što zapravo život je, cijeli hod. Tako je, da. Naša ruta, odnosno ruta kojom ćemo se mi kretati, prolazi zapravo kroz centar našeg grada. Mi želimo zaista, evo, na taj način kroz veći dio grada pokazati našu prisutnost i podršku, iskazati podršku životu, podršku ženama. Tako da zato nam je bitno da nismo samo na jednom mjestu, nego da zaista možemo proći. Evo, ići ćemo, dakle, od dvorane Vijuš, tamo se okupljamo u 11 sati na platou ispred dvorane. Krećemo ulicom Stanka Vraza, zatim Mačekovom, dolazimo do Trga Presvetoga Trojstva,
Idemo mali dijelić, proći ćemo mali dijelić šetališta Braće Radić, skrećemo u ulicu Tome Skalice i izlazimo na našu takozvanu široku, odnosno ulicu Petra Krešimira IV. I dolazimo na koncu do našeg središnjeg trga gdje će biti pozornica i kratki, ali slatki program. Evo. Dobro, uvijek ima oponenata koji ne razumiju zapravo vaše poruke, odnosno ili se ne slažu, smatraju vas nekakvim isključivim pojedincima koji zagovarate nešto što oni eto ne zagovaraju. Koja je poruka njima? Evo, mi zaista, mi smatramo da nemamo svojih neprijatelja, jer zaista volimo svaki život i zalažemo se za svaki život, pa čak i za živote koji možda netko smatra nas neprijateljima. Mi njih ne smatramo neprijateljima. Dakle, mi jednostavno imamo poruku da je život zakon. Evo, to je i nekako geslo ovogodišnjeg hoda. Da je život predivan, da svaki život vrijedi i tu zaista nemamo straha od nekakvih sukoba, jer je naša poruka zaista poruka mira i poruka dobre volje. Dakle, mogli ste vidjeti prošle godine na hodu, bili ste tamo, vidjeli ste zaista da nema nikakvih opasnih ljudi, nikakvih prijetnji ni ničega. To su sve ljudi dobre volje, dobro prekrasno raspoloženje, veselje, vlada, pjesma, ples, slavi se život, slavi se mladost, slavi se čovjek i jednostavno evo, bilo je puno mladih obitelji s djecom, dakle puno djece je bilo je starih ljudi. To je predivno što se stvarno evo sve dobne skupine uključuju u hod i sve profesije. Dakle, evo, zaista poziv je svima i svi su se sa svih strana i odazvali. Da, sve generacije. Što kažu brojke evo za Hrvatsku? Koliko se godišnje dogodi pobačaja? Evo ovako, posljednje izvješće koje imamo, dakle izvješće Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo je iz 2020. godine, kada je broj namjernih pobačaja u toj godini u zdravstvenim ustanovama bio oko između 2500 i 2600. Ono što je dobro je da brojke pokazuju da kroz posljednjih 15 godina broj pobačaja zaista opada. Dakle, tako je primjerice u 2005. godini bilo 4500 pobačaja. Dakle, a u 2020. je 2500. To je značajan pad i mi se radujemo evo toj tendenciji u našem društvu i vjerujemo da je da tome pridonosi i ova naša aktivnost. Vjerujemo da zaista naše prisustvo na ulicama naših gradova pomaže tome da se žene koje su u teškim situacijama, jer najčešće žene iz teških ekonomskih razloga i teških pritisaka okoline se odlučuju za to, za prekid trudnoće. Evo, mi vjerujemo da naša prisutnost također pridonosi, da se one osjećaju da nisu same, da ima ljudi, i to puno ljudi u Hrvatskoj kojima je stalo do njih, koji žele pomoći i na konkretne načine, i evo da to zaista onda rezultira onda tako smanjenim brojkama koje su nažalost još uvijek prevelike, ali evo, bolje je nego što je bilo. Kakvi su plodovi molitve za nerođene? Znamo da u našem gradu, pa zapravo u 35 gradova u Hrvatskoj, postoji neka molitvena inicijativa 40 dana za život. Evo, što kažu brojke, ima li zapravo na neki način podataka o tome kroz molitvu koliko je djece spašeno? Ovako, dakle, Hod za život i inicijativa 40 dana za život su dvije različite stvari, ali zapravo zajedničko imaju to da se zapravo zalažu za zaštitu ljudskog života od začeća, svako na svoj način. Što se tiče molitvene inicijative 40 dana za život, koja je već nekoliko godina, ako se ne varam, prisutna u našem gradu, ja nemam točnih podataka njihovih, ali ono što mi je nedavno zapelo za oko, to je na Facebooku bila njihova objava da su tijekom zadnje njihove kampanje koja je održana sada kroz veljaču i ožujak, da su spašene u Hrvatskoj dva života.
što je prekrasna stvar. Sad vi razmislite, evo, kroz posljednjih nekoliko godina, dva puta godišnje oni imaju inicijativu, odnosno kampanju, jesensku i korizmenu. I evo, svaki put ima tako, dakle, vidljivi su, opipljivi, zaista opipljivi kad se to dijete rodi, plodovi tih svih naših nastojanja. Da, svaki život je najvrijedniji, jedan da se spase tako najvrijedniji, je cilj ispunjen, isto kao što je previše jedan život izgubljen. Tako je, kažem. Vi ste jedna od volonterki u organizaciji Hoda za život. Što vam osobno znači volontirati za ovako plemeniti cilj? Pa evo, iskreno da kažem, ja nisam sad nešto ni razmišljala da ja sad tu nešto volontiram. Jednostavno je to nešto što vuče moje srce i gdje ja osjećam da je prostor gdje ja mogu nešto dati ovom društvu i zapravo u konačnici i svojoj vlastitoj djeci. Jer smatram da, odnosno želim i nadam se i vjerujem da će to tako biti, kao što je nama danas nezamislivo da je prije nepuno stoljeće u Americi postojao kafić u koji ne smije ući crnac. Mi danas to, hvala Bogu, više ne možemo vjerovati da je to bilo moguće. Tako ja evo se nadam da će plod ovih svih naših nastojanja biti da će moji unuci za 50-60 godina se zgražati na pomisao da u Hrvatskoj život u neko doba nije bio zaštićen. Evo, to je nekako moja čežnja i nadam se evo da radim ne samo za nerođene, nego i za sve nas, za svoju djecu i svoje unuke u konačnici, da rastu u boljem i sigurnijem svijetu. Ima li uopće dovoljno volontera i tko se i kako može prijaviti, odnosno postati volonter Hoda za život? Volontera uvijek ima. U Hrvatskoj, ja mislim, uvijek ima volontera, uvijek ima ljudi koji su spremni se odazvati, koji su spremni učiniti pa i žrtvu evo za dobar cilj. Mi naravno isto i dalje uvijek pozivamo ljude da se uključe, da volontiraju. Mogu se ljudi prijaviti nama preko naše stranice na Facebooku, ali i preko stranice hodzaživot.hr. Tamo je postavljen obrazac za prijavu volontera. I evo, mi već posljednja tri tjedna stalno primamo prijave, ljudi se javljaju. Neki se javljaju ovako i telefonom ili u gradu, hej, trebaš pomoć, evo, računaj na mene i tako dalje. Tako da je to stvarno evo predivno i hvala svima koji se odazivaju i poziv naravno svima oni koji još nisu da se odvaže na taj korak i priključe nam se prijave kao volonteri i redari. Važno je spomenuti da se Hoda za život ove godine održava u 7 gradova, tako? U 10 gradova, a u subotu istovremeno u 2 grada, tako? U 3. U 3 grada, dobro. Da, ove godine imamo 3 nova grada. To su Vinkovci, Varaždin i Ploče. A 7.5. istovremeno započinjemo ovogodišnje hodanje za život mi, dakle u Slavonskom Brodu, Vinkovčani i Varaždinci. Evo, mi otvaramo ovogodišnju sezonu hodanja. A vrhunac je Zagreb, tako? Molim? Vrhunac je Zagreb. Zagreb je 14. svibnja, dakle on je negdje u sredini. Također su tu Imotski, Split, Osijek i Ploče. Ploče su 28. svibnja, ne, ili 29. ne znam sad točno koji dan je nedjelja. Dakle, oni isto prvi puta hodaju ove godine, a mi drugi smo evo već imamo neko iskustvo, neki veće, neki manje. Da. Evo, samo treba biti lijepo vrijeme. Sve nadamo se tome, da. Pa ako i ne bude, imamo kišobrane, Bože tako moj. Tako je, kišobrani, kabanice. I kiša je znakovita. I pjevajmo na kiši. Tako je, da. Predstavio sam vas uvodno i kao profesoricu glazbe, a često vas se može vidjeti i čuti kako svirate flautu u crkvama, na raznim duhovnim obnovama, adoracijama, na vjenčanjima, svetim misama. Vjerujem da vas sviranje znači puno više od poziva i profesije. Pa da, evo, sviranje jest moja profesija. Ja sam nastavnica flaute i to je nešto što me prati od malih nogu. Mislim, od negdje 6-7 godine mog života sam krenula u glazbeno obrazovanje.
ali naravno to nije samo posao, to je poziv, to je umjetnost je, umjetnost ne može biti samo posao. Dakle, to je jedna ljubav koja se rodila i koja će sa mnom za uvijek ostati. Što se tiče ovoga svega što ste naveli, evo ja sam u zadnje 2,5 godine, 3 skoro, 2 puta postala majka, pa je sad tih mojih svirki puno manje vani. Tako da još jedino zapravo sviram u župi na klanjanju tjednom četvrtkom, a ovo sve drugo, ta vjenčanja, duhovne obnove i to što je bilo, to je ostalo u jednom mom životu prije moje dječice. Ali vjerujem evo, da će opet doći vrijeme kad ću moći se više angažirati oko sviranja. A do tada, evo, mislim, naša kuća je stalno puna glazbe. Moj suprug je isto glazbenik, on svira klavir i predaje klavir u školi, našoj glazbenoj školi u Brodu. Tako da, evo, i sin isto stalno nešto nabija po klavijaturi, po loncima. Nije isto svirati ljudima i svjetovno i jednako kao i Bogu i evo vjernicima u crkvama. Vjerujem da ipak preteže onako srcem duhovna glazba. Da, ali za mene je, evo, moram priznati i moje sviranje klasične glazbe i moj put dakle, kao akademskog glazbenika i nastavnica u školi prožeto time. Ja jednostavno ne mogu odvojiti svoje sviranje. Sad sviram bez misli o Bogu i sad sviram sa mislima o Bogu. Jednostavno to je, vjerujem, talent koji je sam Bog meni dao i ja zaista želim svakim svojim sviranjem njemu reći hvala. I evo, nadam se poslužiti, odnosno ljudima možda donijeti neku radost ili neko ispunjenje, jer umjetnost zaista ima tako jednu snagu da djeluje na čovječe srce. Pa u tom smislu je to meni sve povezano. Odlično. Osim s glazbom, kako se o Bog još proslavlja u vašem životu? Vjerujem da imate neko svjedočanstvo vjere koje možete podijeliti s nama i našim gledateljima. Pa evo, moje... Mislim, Bog je uvijek uz nas. Dakle, možda mi nismo uvijek uz njega i to je negdje naša svakog od nas neka dinamika duhovnog života kroz periode kada se možda nekad i udaljimo od njega ili zanemarimo molitvu ili kažemo ne stignemo, nemamo vremena, ali on se nikad ne udaljava od nas. Tako da je uvijek prisutan u mom životu i u životu moje obitelji. A ovako, ono što smatram nekako najvećim milostima, osim evo, tog zaista mog divnog glazbenog puta gdje je uvijek su se na mom putu našli dobri ljudi koji su me znali voditi i razvijati moje talente, a tu prvenstveno mislim na moje roditelje koji su me od malena podržavali na tom putu i pratili evo, i molitvama svojim i podrškom. Sljedeće je naravno moj suprug kojeg sam evo upoznala na akademiji i to smatram Božjim prstom jer sam upisujući akademiju mislila da ću možda tamo biti onako sama, da neću možda naći istomišljenike svoje i tako. Na kraju sam tamo našla muža koji je isto vjernik i s kojim mogu dijeliti evo sada i taj duhovni život. A onda najveća milost i najveći dar su naša djeca, jer mi je to duži niz godina nismo zapravo mogli imati djece. I na kraju smo evo, ih dobili i to smatram zaista najvećim blagoslovom i najvećim svjedočanstvom, jer su ta djeca zaista, vjerujem, i plod molitve, ne samo naše, nego brojnih ljudi. Tu ne bih mogla satima završiti emisiju da pobrojim sve ljude koji su molili na tu nakanu. Pa evo i ovdje u našem Brodu gdje smo mi oboje zapravo ne Brođani. Postali ste Brođani. Postali smo, da, ali nismo došli došli smo u grad kao stranci i ovdje smo zaista pronašli svoj dom i svoju drugu obitelj. Tako da sad imamo i svoju ja zagrebačku, imamo korčulansku obitelj od mog supruga i evo sad imamo i našu brodsku obitelj. Evo,
i svi su oni zapravo onako komadići mozaika našeg života i ljubavi koju Bog preko njih nama daje. Da, to je nama isto dar našem gradu. Evo, nevjerojatno je. Vjerojatno ste došli u trenutku kada su mnogi Brođani, mali Brođani odlazili iz Broda, a vi ste primjer kako se Brod dolazi zapravo. Pa i čak evo, iz Zagreba, ili sa Korčule, ili bilo koje drugog kraja Hrvatske. Slavonski Brod je bio vama na neki način grad. Je. U koji ste došli. Za razliku od mnogih koji su otišli iz njega. Tako je. Mi kad smo došli, onda su se svi čudili, ono, pa kako svi odlaze, ali nama je ovo stvarno naš grad, mislim, grad naše ljubavi i evo, mi smo se ovdje vjenčali, tako smo zavolili taj grad i evo, izgradili smo kuću ovdje i ostajemo, jednog dana ćemo i grob imati u Brodu, vjerujem. Tako da, evo, zaista je to, evo, naš dom. Evo, super, baš mi je drago zbog toga. I evo za kraj pozovimo još jednom sve gledatelje na Hod za život. Podsjetimo još jednom gdje kada je točno okupljanje i na neki način što nas očekuje u daljem programu na Središnjem gradskom trgu. Evo, okupljanje je 7. svibnja ispred dvorane Vijuš u 11 sati. Tamo ćemo formirati našu povorku i proći ulicama grada sve do Središnjeg gradskog trga, gdje ćemo imati jedan kratak program, zaista kratak, ne mora se nitko bojati da će to predugo trajati. Prošle godine nam je bilo jako lijepo, veselo, bilo je super vrijeme, imali smo evo, sreće s vremenom. Vjerujem da će ove godine isto biti dobro i pozivamo sve ljude dobre volje, sve ljude koji se žele s nama radovati, slaviti život, zagovarati život, evo da nam se priključe i da se provesele s nama u subotu 7. svibnja. Majo, hvala lijepa što ste nam donijeli ovu radosnu vijest. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala lijepa što ste nas gledali. Maja Fabris, evo, koordinatorica Hoda za život za Slavonski Brod, koji se održava u subotu 7. svibnja. Bila nam je gošća u današnjoj emisiji. Hvala vam što ste nas gledali. Budite s nama svakako i sljedeće nedjelje u istom terminu u programu Slavonsko-brodske televizije. Do tada, lijep vam pozdrav.